Posljednja ovogodišnja sjednica Skupštine Istarske županije održat će se 20. prosinca, a na dnevnom redu naći će se čitanje amandmana na prijedlog proračuna Istarske županije za narednu godinu te projekcije za 2024. i 2025. Župan Boris Miletić prihvatio je 1/5 amandmana pristiglih u ime vijećnika Županijske skupštine, 1 amandman IDS-a, 1 SDP-a, 2 HDZ-a te 1 Možemo, koje će uputiti na usvajanje skupštini. Istarski župan uputit će i 4 amandmana na prijedlog proračuna u svojstvu predlagača, ukupne vrijednosti 143.560 €. Kao što smo već spomenuli u prošlom prilogu, jedan od amandmana odnosi se na povećanje satnice pomoćnicima u nastavi s 25 na 30 kuna sa prvim danom nove godine. Drugi amandman u iznosu od dodatnih 17.000 € odnosi se na nabavu novih i obnovu postojećih naslova za sve osnovne i srednje škole čiji je osnivač Istarska županija, s obzirom da je obnova knjižnog fonda ključna za njihovo funkcioniranje i daljnji razvoj. Amandman u iznosu od 13.280 € odnosi se na festival Melodije Istre i Kvarnera, odnosno dodatnoj popularizaciji etnoglazbe na istarskoj ljestvici. Osim glazbe, značajni su i tekstovi pjesama pisani na jednom od čakavskih ili romanskih dijalekata, čime se u javnom prostoru i komunikaciji njeguje njihovo korištenje, što je jedna od bitnih sastavnica djelovanja festivala MIK. Posljednji amandman, također u iznosu od 13.280 € odnosi se na pokrivanje troškova pošumljavanja opožarenih područja. Zbog dugotrajne suše ovog ljeta svjedočili smo učestalim požarima diljem Istre, a najveći su bili oni na području Novigrada 7. srpnja i Pule 9. srpnja. Istarska županija želi dati svoj doprinos u saniranju opožarenih površina u vidu pokrivanja troškova pošumljavanja.